Dobro jutro, dobri ljudi. Nastavljamo mentalno razgibavanje tamo gde smo juče stali. Ako sam ja to dobro izračunao, sitno brojimo još 18 epizoda. Imamo do kraja sezone, a događaji ovde prestižu jedan drugi. Tako da mi odmah nastavljamo tamo gde smo juče stali, da nastavimo ovo vrelo političko-društveno leto kad nam je već ova kišurina ovako svaki dan, pa nemamo ovo pravog leta. Ovo je leto za padavine. Svašta će da pada. Sviđa mi se, kolega, kako razmišljate. Sviđa. Dobro. Pašće. Pašće, kiša, grad, ovaj... Kad padne ono, pa vlast, kako se kaže to? Pada vlada. Šta to pada? Pada vlada. Kaže Bajaga. Kaže i najavljuju nam i taj veliko obraćanje, otkriće nam tajnu života. Jao, posle ćemo to, ti ja, šta večeras nas sve očekuje. Međutim, da sada prvo odradimo jedan posao koji moramo, a to je da uključimo našu koleginicu. Jel vreme, majko? Samo moram da najavim kako je to izgledalo. Ulazi Nevena u šminkernicu i kaže, imamo krštenje teleta, jel može Daniela da se uključi? Ja kažem obavezno. Daniela krštava tele? Da bome, ja sam mislio da radi samo kod Nevene. Ajde, pomoz Bog, Daniela! Eto, jel nas čuješ? Bog vam pomogao iz jednoj posebne... Jeste, da, ja kažem baš Maretu, dokom voditelji i teliće krsti. Reci mi, molim te, ono što zanima javnost u Srbiji, što svi čekamo, što ćeš nam pre... Kako? Evo ti ovdje, ti je lakše. Tu je, da bome. Pre nego što će nam Vučić i Brnabićka reći kako se zove tele. Mi imamo više imena, samo da pročitam koja su bila imena u opticaju. Mendi, pa je onda bio Cvetan, pošto inače reč o muškarcu, Neven, bio je Nova i Beli. Ovo je Radoslav Kalem koji se inače brine o kravama ovde uz Mozartovu muziku. Šta ste vi odlučili, kako ćemo mi danas ime teletu da damo? Ime će da bude Neven, zato što će ono, Neven je ljekovita biljka, a ono će da pase na planama tare ljekovito bilje. I zato treba da se zove Neven. Neka onda bude... Neka bude Neven. Neka bude Neven. Evo, drage moje kolege, dobili smo ime, krstili smo tele, ono se od sada zove Neven. Bravo, Daniela, da ti kažem, ako ni zbog čega drugog, vredelo je zbog ovoga, jer je ovo informacija od javnog značaja. Ja se nadam, kao neko ko ne jede nikakve životinjske proizvode, da će Neven prirodnom smrću umreti za 100 godina i da će govoriti, eto, meni su dali ime dobri ljudi sa Šolakove televizije. Smeh se čuje ovde na Košutnjaku, da znaš. Ali dobro, da ti kažem, reci mi, kad si se školovala ili si ovako zamišljala kako će izgledati jedan moj radni dan, iz štale javljam se i krstim telić. Svaka čast. Što se mene tiče, eto, Nevenu želimo dug i uspešan život, Mare, ne znam, suzu bih pustio. Ja sad hoću da pitam, bre, kakve su to varijante da ste mu dali ime po Neveni? Pa kakve su to protekcije, znao sam tačno šta će da se... paralelu, Neven, Nevena. Ne, on se zove Neven probudi se. Ajde da se on zove Jasmin ili Edin. Ili Jezdin ili tako nekako. Ali Neven, da. Dobro, nek je živ i zdrav Neven, što kaže Srki 100 godina. Kumo, izgore ti kesa. Ništa, evo tu je... Evo tu je... Nevena koja posmatra, ona nije mogla... Tetkanina! Evo... Koja pozdravlja... Zlato tetkinu je u kadru. Koja pozdravlja malog Nevena uz pesmu... Ne, sad će da bude na Instagramu kačenje tetkin anđeo. Tetka se voli najviše na svetu. Divno. Ništa, Daniela, ima još tala, pa... Pozdrav veliki za vas i hvala ti, Daniela. Živi bili. Kako si nam dobro došla ovo jutro. Živi bili, svako dobro. Eto, krštenje. Ajde, neki je... Aj, ne, povučeno. Ne pita ko će ići sad u kafanu da se to proslavi. Normalno. A mislim, red bi bio. Teta Nensi plaća ručak. A ne krsti se tele svaki dan. Dobro, kad smo završili sa svetom tajnom krštenja... Svačega ima na Šolakovim medijima. To je čudo. I nama da daju nacionalnu frekvenciju. Ma kako? A to nikako. To nikako. Velegrešni smo. Velegrešni smo. Ovo malo pomešano znanje, imanje, malo jutarnji program, svega ima. Nensina šarenica. E sad, druže moje, da mi vidimo ovi naši kumovi, što će večeras u 8 da se obrate. Ali to je nekršteno. naši kumovi večera se obraćaju, kažem naši kumovi, predsednik i premijerka zajedno od 20 časova, ovo je sad, kao kad Srki nastupa, ono, njih četvorica komičara, ili sva četvorica vi komičari kad se skupite, pa kao jao, to je. Retko ih viđemo zajedno, Mare, vidimo se, živ nam bio. Ćao, narode. Mare, izgledaš ko pilot, ne znam šta ćeš ti ovde, nisi za štalu, odmah da ti kažem, Marko je dobar moment. To je Beograđanin, fin čovek, nije za štalu. Neka probaju, Nensi, neka probaju, nek se čeliče. Da. Dakle, Srki i ja živi nismo da čujemo šta večera. To je ko Beatlese da gledaš uživo ponovno. Nije uživo, nego prenos. Ja sam ovakvu tremu imao ono pred prvi koncert Metalike na Partizanovom stadionu. Bravo. To je taj osjećaj. Jel moguće da ću ih videti zajedno? Ej, i naročito kakav je tek bio koncert. Za bubnjevima lupa, Ana Brnabić. A ovo je večeras ono kao kad se Pink Floyd skupi, Gilmore i Waters se nađu zajedno da ocepaju jedan koncert. Viđao si ih razdvojene po raznim happy-ima, Pinkovima i tako, a sad zajedno ta sinergija. Zajedno. Fali im Siniša Mali, ja bi rekao da bi taj... Statista, ne nagoto se trešanja otrova. Eno ga na ispiranju želuca. Ma joj, prokenio se od zirokole nakon trešanja, nema šta. A jesmo mu rekli ne mešaj. Nemoj čoveče, nemoj. Uzmi Siniša, ne vredi. Tako da večeras očekujemo, ne znam, velike vesti. Sami su najavili... Ni da mi očekujemo, nego su oni rekli nešto, Srbija ima se oduševi, nešto do sad što niste čuli. Većina nagađa raspuštanje vlade, izbori. Otko znam, možda bude... Ja više nisam LGBT, ja sam sad straight, on je sad derp. A ja ću sad biti peder. Mi smo se tako dogovorili malo da se zamenimo. Da Ana bude straight, a meni ono što ste vikali, ono, eto, ja... Potolilo sam ribe. Da. Mislim, skroz mi je sad ono cool. Malo se navikava. Da. Pa kao, pa znam, ali... To bi bila vest koja... Recimo. To. Ili, na primer... Raspuštamo vladu i prestajemo da se bavimo politikom. Na primer. Eto, to bi bilo još... Ili izađe predsjednik i kaže, ja sam odlučio da se više ne obraćam narodu. Samo jednom u 6 meseci nešto ću da kažem. To je vest. To bi baš bila vest, to bi odjehnulo. Ja bih voleo da nam pomognete vi, dragi gledaoci, ovoga jutra da otkrijemo, pošto velike su vesti, važne su vesti. Predsjednik je najavljivao, još jednom da podsjetim, da će on na najvećem u istoriji da kaže neke važne stvari. Rekao je, sačekajte za smene do 28. 28. prošao, nije ništa bilo. Da, nije naišao na najvećeg u istoriji. Ovo je bio jedan mikro. Ne, ali bio je 19. maja, mogo je to da vidi. Pa znam, ali nije njegova publika bila. A i sad je bio u subotu. Nije imao vremena, imao je maturu. Pa šta da mu radimo? Pa znaš šta, Srki, to ti je kao kad sam posle, rekao smo koncerti, a onda posle dolazi, ne znam, Depeche Mode, ja ne mogu. Pa znam, to ti niste se organizovali ti, Depeche Mode, nemaš u kalendaru, taj slobodan dan. I svo društvo otišlo, ja nisam bio. Pa onda sljedeći koncert, ja opet ne odem jer imam neka druga posla. Pa ko je kriv? Zato vidi, Depeche Mode dođe jednom u 100 godina ovde, a mi organizujemo svakog petka subote, pa čekamo da predsjednik ima slobodan termin da izađe da porazgovaramo. Da nas primi i na sastanak. Može i na terasi. A da ne bi ja gore, visoko je. Da, visoko je. Ma neka siđe. Ubrate među ljude da se čujemo. Među ljude, u prizemlje, da siđe, da porazgovaramo. Dakle, pokušavamo, Srki i ja, eto, od juče popodne da vidimo šta će nam to predsjednik i premijerka zajedno reći, pogotovo je iznenađenje za mene što oni nastupaju zajedno, jer se zna da je Vučić one man show, on ne deli mikrofon. E sad je, i to je pitanje, da li će to biti, Ana je tu da nabacuje lopte, a onda zakucava, jer vidio si moje ovo uključenje, ovo dvoje se gledaju ko poslađani supružnici na svadbi jedno preko puta drugog, trešnje su između njih, on priča. Da li će biti to, pa Ana da klima glavom ili će Ana izvoli, reci. I očekujem da bude nešto grandiozno. Večera su 8, nemoj da mi termin popunjavaš sad sa nekom pričom ovi dušmani neće. Da, nemoj opet sad to, mi smo, mada kad ti slušaš njih u poslednja 2 dana, sve je to manje više isto, mada premijerka Brnabić je 2 puta u poslednja 2 dana rekla da ona nudi ostavku. Pa nema ko da je čuje, da, neće da čuje. A što, kakve predsjednik ima veze, ona možda... Može ona da podnese ostavku, predsjednik to da li prihvata, ne prihvata, to je posle drugi deo. Mi ćemo da prihvatimo kao građani. Idi, široko ti polje. Široko ti polje. Idi, bit će mnogo bolje. Idi, vata i neke drolje, ne znam, može svašta se rimuje. Svašta može da se tu rimuje. Inače, vlada Srbije juče saopštila jednu vest koja je dobra vest, na primjer. Pa takve vesti očekujemo i večeras. Vlada Srbije povlači predlog zakona o upravljanju privrednim društvima u državnom vlasništvu. Da, iznenađeni su. I odmah da vam kažem, bravo za sve vas, za sve nas. Ovo se u 3 života desilo ne bi za ovako kratko vreme da mi nismo na ulicama. Samo da podsjetimo narod da je prošao onaj zakon, ona priča o konverziji zemljišta još pre 1. maja. Dakle, jako važna stvar. I opet je to po leđima države. Odnosno, otima se svojina državna, zajednička imovina, ide u privatne ruke. Ali je odlična stvar da smo ovaj zakon, odnosno predlog zakona, uspeli da sklonimo i jedan po jedan sklanjamo. Inače, naravno, ponovo je predsjednik Srbije zamolio premijerku da ono... Ono ko fonteana želja, ono... Ajde, molim. Ne, oni su tako... Mogu te zamolimo, tako Srki ja funkcionišem. Imamo nekog posla, kajem Srki, jel bi ti danas zakazao gosta, jel bi zvao, on kaže, naravno, Mare. Sutran, Mare, kad budeš išao u nabavku, kupi meni voće, naravno, Srki. Naravno. E sad, ovde, znaš šta je problem? Što ti ja upravljamo našim životima. I ne utičemo na tuđe živote. Znači, šta se ti i ja dogovorimo, to je među nama. Ovi, kad se dogovaraju, ajde, molim te, nemoj ovaj zakon, znaš, onda fali mi sistem. Znaš, kako to može? Aj, nemoj ovaj zakon da prođe. Možda ugasiš sva crvena u gradu, hoću idem zeleni talas da me važi. Može, oni su ko koja u rodama. Ja sam upravni odbor. Ti sam? Kako što? To ti kažem. Tako da malo je to, aj, završi mi ovo. Hoću šefe, normalno da hoću. Neka prođe ovaj zakon. I vidiš da malo, znaš, ono izmeštanje sajma. To puste, kao, evo, malo ćemo da izmestimo ovog leta sajam, ništa ne brinite. Ček, da žalimo se kako izmeštamo. Jeste primetili da i to se sad zaustavilo? Da li ste primetili da se ne otvaraju još uvek velelepni stadioni, nije do veselja nikome. Ali zato u tvom kraju Loznici Rio Tinto plaća i šakom i kapom. Znači, deci za maturu, evo ti za ovo... Sećaš se kad sam ti rekao da kupuju u futbalskom klubu kosačicu, evo vam ovo, kao diler koji ti prvi put daje besplatno. A polako, da kupuju, druži, imaju lovu i idu i... Zameću kao, puše i nude. Jedino, ja se nadam da nekako meni se čini da je taj Rio Tinto, da oni ne kapiraju da je to crvena granica ovde. Jeste. Znači da to nema teorije, znači bacate pare ljudi. Oni su ubeđeni da će to da odrade i da će da kupe ljude i zemlju i sve ostalo. Hajde, vidjet ćemo. Video si, sećaš si onog projekta, a eno, ludnica, video si kako Loznica izgleda na vodi kad padne malo veća kiša, ali zato velelepni stadion, a inače fudbalski klub iz Loznice je ispao ove godine u 3. ligu. Tako da i ti praviš stadion po evropskim standardima, UEFA-inim i FIFA-inim. Za koga, za šta? Vidi, zašto Rio Tinto plaća te fudbalere? Njima trebaju rudari. Sad nek se istrče dok je sunca malo, posle kad uđu u rudnik, kad ovi dobiju dozvolu. Kad smo kod toga plaćaju mature, zamoljen sam, pa ajde, ovo je fino, možda sam malo okasnio, bilo je, znači ima Instagram stranica Sestre po haljinama. Dobro. I jedna humanitarna priča je pronađi besplatnu matursku haljinu, maturantkinje, pošaljite sliku željenog komada i svedočanstvo u inbox i budite nečija sestra po haljini. I znači na Sestre po haljinama, na Instagramu, pogledajte, eto, ko još nije rešio, ja sam malo kasno otvorio da pogledam, ali lepo mi zvuči, znaš, pošto vidim da je, eto. Dobro. Znači, ovo je divnu akciju koju je već 2. godinu za redom Jelena Boljević, devojka iz Beograda, pravi, tako da, eto, podržavamo svaki put kad je nešto tako fino, znači napravi besplatno, eto. Super, samo takve ideje i naravno i ovih dana puno je apela za pomoć. Mi se trudimo koliko možemo da to objavljujemo. Ako nešto ne stignemo, ne zamerite. U nekom trenutku ćemo se potruditi da sve to obavimo. E sad, malo pre smo pričali o tome kako ti i ja funkcionišemo, kako funkcionišu drugari, predsjednik i premijerka i Siniša Mali. Oni su onako trio fantastiko. A Vladimir Đukanović Đuka, advokat mafije, konsiljeri se zove. Pomozi mi, hvala ti, Srki. Svih optuženih mogućih od Koluvije, Dijane Hrkalović, on je išao po listi najtraženijih i rekao dajte mi najteže slučajeve. Kako ga zovu? Državni advokat. Državni advokat. Kaže on, inače kao što sam već nekoliko puta rekao, moje lično mišljenje, jedan od retkih ljudi s kojima bi tamo išta moglo da se razgovara. Da si slušao juče Skupštinu pomno, odustao bi od toga. I od toga, da. A odustaću i sad, nakon što vam ovo pročitam. Igrom slučaja, Aleksandra Vučića sam upoznao na stadionu. Ne verujem da se on toga seća. Bila je strašna tuča na Zvezdinom severu. On i njegov brat žestoko su se tukli sa jednom grupom navijača. Bio sam član stranke tada. Koje stranke? Radikalne. Radikalne. Pravo da ti kažem, bilo je neverovatno kako su oni izdržali. Njih dvojica na 50.000. Masa je na njih nagrnula. On sa društvom i bratom. Ne da su se držali, nego su im čak posle i ti navijači rekli sa kojima su se tukli, prišli, rekli ovo, respekt, brate, nikada... Ako ikad budeš predsjednik, brate, glasaću za tebe. Nikad ovo nismo, brate, doživjeli, svaka čast. Prišao sam mu i pokazao člansku kartu stranke. Njemu je bilo drago. Dok mu je krv neprijatelja sa ruku kapala, znaš, pomazio me po ćeli i rekao, porasi ti kosa. Nije znao komu prilazi. Dobar si, mali. Kasnije sam mu ispričao tu priču. Zaplako je. Mislim da ima oko 25 godina, možda i jače koliko se baš poznajemo. Mnogo mu hvala što je učinio za mene lično i za mnoge od vas, jer da nije pitanje da li bih ja uopšte postojao, što me bacio u vatru, da se kalim i dao priliku da se dokaže. Bravo. Šteta što priča nije istinita. Iz kategorije nije se desilo. I onda smo na jednorogu odleteli zajedno na jednu žurku gde nas, mislim, znaš, pa jeste gutali vi ove Anine tablete, pa je li ima neko od živih tih navijača? Jeste, brate, tuko je. Za sve te vođe navijača, huligane, kriminalce, postoji neka priča, brate, ja gledao. Jeste. Ovi se tukli svojevremeno, Giška i ovaj u zatvoru sami, pa imaš žive svedoke, kaže, brate, izašli su, ovaj izašao polupan, Giška ga odvalio, ali čestitali jedan drugo. Či sve to postoji, a ovo tuko, njih dvojica, ono, tribinu. Samo da kažem da je to iz vremena kad je Aleksandar Vučić bio u Srpskoj radikalnoj stranci poslanik u Skupštini. Predvažu, da. Poslanik u Skupštini. Od drugog razreda srednje u Skupštini. Tuko se na severnoj tribini. Jeste. Ali ne stadiona, nego u stranci imamo severnu tribinu. Ja i brat smo jednog nesretnika iznabadali. Čovjek je invalid. Bilo ih je 50-orica. Ja kažem, nemoj kolica da mu polomiš, ma udri kolica i sve. I onda je ovaj prišao i rekao, ja sam član stranke, što je dosta logično jer ste u stranci. Nemoj tako, Srđane. Meni ovo zvuči skroz realistično. Ovo mi zvuči kao priča jednog dečaka koji je gledao svog idola. Ovo mi zvuči kao kod Ivanovića, ono Dnevnik malog Aleka. Znaš, ti oni moraju da budu kreativni. E, ovo je to. Ja ne znam, on je navijač čega? Zvezde. Zvezde, znači tu koji je Partizanovci neki, jel' tako? Partizanovci, evo, imate 20 godina, nađite te prebijene, jesu živi, ili su posljedica prebijanja zanemeli? Ali vidiš, bilo je tu tuča i na Zvezdinom severu, znači među nekim navijačkim grupama. A, on je bio svoje, kao i do sad. Mislim, on je bio svoje, kao i do sad. I njega su tukli njegovi. Gde su ti navijači? Jeste, tuko me. Priznajte, nije ništa strašno. Gde su ove što ih je koliko dvojicu, trojicu naređao 5. oktobra? I da. Pogledao me popreko i on ne volim da me neko popreko. Udarim ga, upadne. I dođe sljedeći, udarim njega i on padne. Ovaj se zaleti ovako glavom, u pesnicu moju padne. U pesnicu i padne, da. Tako je pričao da je izašao na ulicu, pokosio trojicu i vratio se kući. Imaš one ludake koji... Znaš, on izađe na ulicu. Trš, i vrati se, sedne, popije kafu, smiri se malo. Ukucaj na YouTube-u, imaš to fake martial artist i sad imaš tako razne neke kretene koji sad ima sledbenike koji su još veći kreteni od njega i sad on se kao zaleti, a ovaj ga ovako pipne ga tu negde, ovaj sad pada, ruši se tamo i kao neverovatno. I onda kao daj da organizujemo kako izgleda to sa nekim ko trenira MMA vikendom, razumeš? I onda tako krenu, ovaj krene da ga pipne, ovaj ga nokautira, broje, iznose učitelja i kažu... ništa. Doviđe, Orno. Tako mi se čini da je s ovim. Ili je bilo, Đuka, napiši kako sam se tukao pre 20 godina. To. Znam, ali idu ljudi, ne seri, nego piši. Piši to. Ja i brat, tukli smo 84 tvoricu. Mnogo je, šefe, 84. Ja ću da napišem uopšteno, tukli ste sve redom. Sve redom sam tukao. I mnogo smo se dobro držali, to napiši. Bio je Giška. Pa nemoj, to je bilo, već je ubijen bio Giška te godine. Da, ono potpuno... Sedimo ja, Giška. Marlon Brando iz Kuma, znaš kao sad, i fiktivne likove. Stalin, Sloba, svi su tu. Sloba kaže za Karića da je bagra. Da, da. Stalin kaže za Lenjina da je bagra. Ja krenem da nabodem Karića, Sloba kaže nemoj da prljaš ruke, idi na stadion, isprazni se. Isprazni se malo. Imaš tamo grupu njih, sam ćeš ti to. E sad, da. Kakav nam junak vodi državu. Kreće ono pisanje jedne biografije, onako sad. Ja sam video Tita Maršala, legendu tu. Bio na ratištu, druže. Bio, da, sad ko znaš šta će... 45. oslobađam Beograd. Meni je genijalno. Sve i da je to tačno, da se on time diči. To je poražavajuće. Ne diči se on, diče se ovi njegovih, znaš. Ma sve on to... Pa naravno to, pa i kako je. Ja sam, bio sam huligan o tome, pesme su ispevane. Zna se ko je scenarista. Nisu, druže, nema nijedan svedok da je rekao, brate, ono, ne slažem se s njegovom politikom, ali dečko bije. Da, nismo još to čuli, da. E sad, malo pre Srđan nešto pomenuo i isto tako kaže za ove borce, jeli, isto tako njegovi neki kreteni sledbenici, tako si nešto ovaj... Da, ovi koji veruju u to još plaćaju članarinu, razumem. Kad smo kod kretena sledbenika, imam nešto ja da pročitam. Nevena Đurić, poslanica Srpske napredne stranke. To napredne mi nikako ne ide. Moram da vratim ono radikalne. Dajte da vidimo ovo. Objavljuje žena tweet na osnovu tweeta Dragane Miljanić. Ja sam kasnije shvatio da je Dragana Miljanić članica Zavetnika. Dobro. Dragana Miljanić kaže ovako. Preko 21% manje stanovnika ima moja lepa Topolica u odnosu na posljednji popis. Ovo su izuzetno zabrinjavajući podaci. Ekonomski tigre, stidiš li se? Na to odgovara mlada perjanica Nadasa Akademije mladih lidera Nevena Đurić, kaže. Ova što ne vidi dalje od nosa, Miljanić Dragana. Kako je odgovara? Odatle. Juče sa Kosova i Metohije, danas iz Toplice. Slušaj sad laprdalo. Rekonstruisan hotel Planika u koji je uloženo 15 miliona evra. U Kuršumlijsku i Lukovinsku banju je uloženo 4 miliona evra. Podižemo prolom, uskoro se gradi put 8 km do Kuršumlijske banje i tako dalje. Toplica je u Srbiji mnogo dana, a mi smo prva vlast koja je... Toplica je Srbiji mnogo dala, a mi smo prva vlast koja je u ovom kraju radila velike promjene. I nastavljamo, a ti samo mjauči. E sad dolazimo do jedne neverovatne stvari, a to je da je nakon toga Milica Zavetnica napisala tweet i sad ću ja da probam da ga nađem, da ne prepričavam ženin tweet, šta je sve joj tačno rekla Milica Zavetnica. Ne mogu sad da nađem taj odgovor. Ideja je uglavnom... Evo, dok ti tražiš... Ajde, pokušaj samo da vidim jer mi je žao da ne pročitam kako piše. Dobro, dok tražiš neke od zanimljivih poruka, ona slika Vučića negde sredina 90-ih u onom brown, da ne kažem, odelu kaki boje sa onim naučarima, izgleda kao ona iz Matrixa, Agent Smith, i piše ispod žestoki huligan. A stvarno, dej, izgledao je tad stvarno kao neka ona za reklamu, ono... Prvi maj pirot, recimo, u najboljem slučaju ta odela su nosili. E sad, piše narod šta ćemo večeras da čujemo. Kaže Dušanka, večeras ćete dobiti nacionalnu frekvenciju. Na primjer, to bi bilo, to bi se narod baš obradao. Onda Branislav kaže, Ana ga ubedila da ide na duži odmor na Mikonos. Da viš koliko je super, imam tamo neku ekipicu. Nisam znao da ljudi slobodno mogu da se... Pošto ne mogu da nađem sad taj odgovor, ali žena joj je napisala, draga Nevena, ja moram otprilike da vas obavestim o tome da je Toplica na jugu Srbije, a Bačka Topola na severu. I da to nema nikakve veze jedno s drugim. Da se pomešali strane sveta, a da Dragana Miljanić, koleginica, nikad nije rekla da je sa Kosova i Metohije. Dakle, ona nije ni pročitala šta je ova žena napisala. I priča da je s Kosova i Metohije, umjesto Bačke Topole napisala Toplica i onda krenula da objašnjava nesrećnica šta je sve urađeno za Toplički kraj. Oni nisu imali na Akademiji mladih lidera ni geografiju, ni srpski, to ti je jasno. I onda je rekla, ok, možda sam ja pogrešila jer nisam videla odakle. Joj, ne vadi se, joj, ne tuče majka, dete, što se kocka. To ti je prva lekcija na Akademiji mladih lidera. Vadi se i laži i viči nisam ja. I pričaj preko sagovornika. To narodu hoće. I ako hoćeš da rasteraš narod, baš da ništa od politike ne gleda, ti mu pustiš malo skupštinu od juče gde se sat i po priča o deci predsjednika. Baš onako, i za moj jaki stomak bilo je previše. Meni je malo mi smiješno kad kaže predsjednik ovo dete od 25 godina. To je rekla juče poslanica U 25 godina? Pa dobro, okej, mlad čovek sa 25 godina. Da. Ne možeš reći baš dete od 25 godina. Na vozačku vozi, mislim. Da, odgovor. Pa ti imaš ličnu kartu? Imam. Pa kako to mislite, imam 25 godina? Ne, kažem, samo da neverovatno. Mislim, ja bih volao da neko kaže mlad čovek i ostalo, ali u 44. Ali malo mi je to... I dobro su rekli neki poslanici opozicije juče, pa nismo mi tu decu uveli u javni život. Njihov otac ih uvodi u to, on priča o njima, on ih, ne znam, Ako ubijete i ostalo, vidi, ja ni u šali tako nešto ne bi rekao. Baš je gadno. Ni u nervozi, ni u afektu, bilo kakvo. Što je, recimo, Šarovića video si pogodilo, pa je Šarović od Centra za socijalni rad tražio evaluaciju Vučićevog psihičkog stanja. Kaže bivši saborac Aleksandra... Pa to... Bivši saborac Aleksandra Vučića, zatražio sam od Gradskog centra za socijalni rad u Beogradu da u skladu sa svojim nadležnostima hitno izvrši evaluaciju psihičkog stanja Aleksandra Vučića i njegovu maloletnu decu zaštiti od njega samog. U Šaroviću. Nema tog psihijatra koji je spreman da pogleda. Kaže, smatram da čovjek koji je u stanju da pomisli, a kamoli izgovori i grobovi moje dece, borit će se protiv Ustaša, pri čemu je Ustašama proglasio sve građane Srbije koji nisu njegovi politički istomišljenici, nije sposoban da brine ni o sopstvenoj deci, a kamoli o svakom detetu u Srbiji, što je njegova ustavna i zakonska obaveza, zaključuje Nemanja Šarović. Borit će se protiv Ustaša, da, to je dosta... Baš onako, tako da je Šarović se odlučio za ovaj put. Možda je lapsus, možda je teo da kaj, borit ću se protiv Ustava. Protiv... Svi ćemo se boriti protiv Ustava. Zašto? Da napravimo monarhiju ponovo. Ne, ili mu je neko rekao, vidi bre, svi Ustaše protiv tebe. A Ustaše, jel? Ne. Ustali su narodi za... Ustaše, rekao si Ustaše. Piši. Oni što mi ne daju Jasenovac. Nije. Piši groblje, piši. Čekaj bre. Piši kako sam se tukao. Nemojte, predsjedniče. Idite na terasu, jedite trešnje. Jedite malo trešnje, proleće je. Ja mislim da su trešnje bile prskane LSD-em. Da je to odgovor na sve ovo. To. Ne znam da li ste juče ispratili... Možda će objaviti da su uvezi. Jesu. Uvezi poslovnoj. Jesu. Naravno. To jesu. Ne znam da li ste juče uspeli da ispratite i kako naša neka turistička mesta dočekuju novu turističku sezonu. Juče smo videli neke novine u Vrnjačkoj Banji. Banja na vodi, kao i Loznica na vodi pre neki dan. Da vidimo kako je juče izgledala Vrnjačka Banja posle ovih kišurina silnih. Ujebo, gledajte ovo. Au, pa nije ni stogodišnja kiša pala, šta je ovo? Da. Ovo je onaj most sa onim katancima, ljubavni most. Jeste, to svi znamo, svi smo tamo bili. Kako ovo, šta mi radimo to? Ne možemo da obezbedimo 100 godina da se ne izliva, da ne prolazi, da... Kiša nas iznenađuje, prolećna. Da, zaprljani su svi kanali ovi koji odvode vodu. U Vrnjačkoj Banji, kad je otvoren onaj neki letnji wellness, jedan od izvora ovih koji tu 100 godina, prirodni izvor, je presušio. Pitaj Boga šta se tu dešava, ne znam. Ova voda mi ne deluje... onako dobroćudno baš, ako može da izađe da se izlije u centru. Pa eno, ide već po šetalištu dole, vidio si spušta se od mosta. Ja sam mislio si pustio ovo što je srušena brana u Ukrajini. Ne zna se ni da li su Rusi, da li su jedni i drugi viču nismo mi. Katastrofa. Šteta je užasna napravljena, jeste. E sad, pre nego što odemo na pauzu, Srki, i pitanje ostaje za ovo jutro, šta ćemo večeras da čujemo? A ostalo je još i da vidimo ovo što si ti pripremio sa mature dok smo mi bili u predsjedništvu. Šta predsjednik na ovoj fotki zapravo radi? Dajte da vidimo. Da, ovo je fotka, navodno, to je, dakle, subota uveče, svi su u gradu ispred predsjedništva. Predsjednik je na maturi. Da, posle je pustio, tvitnuo je da je Šatro sve vreme bio hrabro u podrumu predsjedništva. Jeste. Zapravo nije. Zanimljivo je da je sam među ženama, nema društva. nije želeo da ima konkurenciju. Pozvao je samo drugarice sa mature ili išu u žensku školu gdje je bio najjači u odeljenju. Jer naravno on je organizovao maturu. Svima sam im oborio ruku. Išao u žensko odeljenje. Pa sigurno, ja ne vidim drugo objašnjenje. E sad, bilo je priče, maliciozni ljudi su govorili da on gleda prenos kako mu narod otkazuje poslušnost. I ja bi to prvo pomislio. Ali ja sam razmišljao onako, ajde, sam muškarac među ovoliko žena, logično je da će on da se lati za novčanik i da plati, da bude džentlmen. On sad nije očekivao, računo je neće doći neko, on prebira po novčaniku da li ima dovoljno. Koliko su, a pritom ko zna koliko su drugarice pojele i popile. Da, vidiš nasmejana lica, onako, vidiš da je tu šarena sofra, jede se, pije se. A glupo mu da on pusti njih da neko plati. Tako je, sad kao, kao uspeo sam u životu, ja sam predsjednik, ovo ono, i sad kao kako ćemo da platim? Neka, ja ću to, šta vam je, stani, daj da regulišem. Inako je restoran moj. Ja imam platu 200.000, nisam morao da platim Vučićeviću, platila mu žena. I ovako je ovo sve moje, nema problema. Da, platit ću vam ja preko infostana, ne brinite. A one su u fazonu, pa uzimo si nam za užinu, nemoj. Jeste videli porezi kakvi su sad za preduzetnike, ovako. Odraću vas, ne brinite. Tako da ja verujem da čovjek gleda... Znači, prebira po novčaniku, da li imali lovu, gleda proteste. Sigurno, ima 9 mobilnih ispred sebe. Ima do. Sve gleda. Proteste, naravno, prati na N1. Pošto nema gde drugo da prati cele proteste. Nije bilo na Pinku, ništa. Vidi, ja sam ispričao kad sam sad išao na protest, pa bio u gužvi, imao posla, pa je bio jedan deo u autu dok su trajali protesti. Na telefonu sam, na EON-u, sve vreme gledao N1. Ne samo ti, Marko, ja sam. To sam hteo da čujem. Znači, on je stopao... Daj da instaliram sebi EON, da odgledam malo ovo da... Sigurno, sigurno. Pa nimo gde drugde da gleda. To. I čekao je da vidi kad će narod da se raziđe, da on hrabro dođe u predsjedništvo. Ne, ima one, znaš, imaš one kamere ispred kuće pa gledaš na telefonu šta ti rade. On je to gledao. Sigurnosne kamere. Mamo im jebe, vidi koliko ih je. Ček da vidim na Slavi. Pa imaš ono kamere po gradu kao vidi gužovi na Slavi. On sam okreće kamere. Da vidiš. Kadrira masu. Malo iz drona, malo odavde. Evo ga, ono iz razgibavanja. Daj mi onaj ugao po 45 stepeni da se ne vidi da ih je toliko. Dron. Idemo mi na pauzu 9.48. Ja vas, društvo, ništa ne čujem na ovaj inir. Luka, ovaj inir ćemo bacimo u smeće, a uzmemo drugi. Da, koji radi, Luka. Ajde, nek se otvori. Dobri su momci. Nek se otvori Šolak, mada propada Šolak. Čuo sam, predsjednik kaže, dugo je lov. Predsjednik duguje lovu. A ne, Šolak duguje lovu. Ej, predsjednik duguje lovu. Kako duguje, bre, plata redovna. Pa ne bi se vato za novčanik da duguje. Šolak propada. Jel' tako? Majkom. Pa nek nam daju tu nacionalnu frekvenciju da propadnemo na nacionalnom. Aj, da propadnemo na nacionalnom nivou. Propali ko kroz bušne gaće. Ali nije, da ti kažem, ja nemam taj utisak. Ja stalno čitam na Informeru, a kod nas ovde je sve blista, sve bolje. Ne znam, narod nas gleda, vidiš, N1 gledan. Da, bili smo najgledaniji sad opet za vikend i N1 i mi. N1, mi nismo, ajde da se ne lažemo, N1 je imao dobar taj prenos, mi nismo imali sve vreme uživo i da jesmo, verujem da bi... Dobro, ali... Dobacili bi, dobri smo bili, kažem. I jeste, i dobro, mi za vikend imamo ove zabavne emisije koje idu uveče, imamo Ivanovića, imamo Kesića, u nedelju imamo Olju, tako da... Imamo nas, Mare, nemoj nas da zaboravimo. Pa dobro, mi smo tu, kako bi ti rekao, na dnevni, mi što šamaramo dnevni nivo, nas ovde 3-4 ekipe, mi to... Mi ih deremo na dnevnom nivou, bato. Pa to ti kažem, ali deremo. Nego šta, pre neki dan isto smo bili, kad se gleda Nevenina emisija i naša, zajedno ispred RTS-a. Ja ne znam da li to neko još i gleda. Plaćamo, ali ne gledamo. Ja pogledam RTS, juče sam gledao Takovsku 10. Zanimljivo je bilo, bili su politički analitičari Đorđe Vukadinović, bio je Dejan Vuk Stanković, onako smoren, nadrkan, ne znam šta mu je čovjek utišao se. U narodu poznat kao Vule Rošavi. Ja mu nisam dao taj nadpis. Ja sam to čuo na Twitteru. Dobro, okej, šta sad da radiš? Pa to je među nama, ajde šta. Bojan iz Cesida, Bože... Klačar. Sad ćeš da mi pričaš posle pauze, onda kako je bilo, pošto ja nisam juče stigao... Vrlo rado, Mare. Imao sam puno posla. Ajmo, kratka pauza, pa nastavljam. Dakle, šta predsjednik prebira po novčaniku i... kako je na maturi želeo da fascinira okupljene, šta je gledao, šta je pratio i pitanje broj 1 sa početka emisije. Šta će večeras da nam kažu predsjednik i premijerka? Da li će premijerka da podnese ostavku i da vidimo onda šta ćemo dalje? Pa vidi, evo, Mladen je rekao možda će da objave da čekaju dete napredno. Ja samo da vam kažem, za njih bi to bio najlakši izlaz iz ove krize. Da oni sad kao ova podnosi ostavku, vlada pada i idemo recimo na jesene izbore. To je za njih, kako bih rekao, dobitna kombinacija. Možda da izvadi neki papirus pa kaže ovo je Titov testament gde ostavlja meni sve. Bravo. Ne znam, Jugoslaviju. Kome je bre ostavlja? Meni. Sebi. Meni. Ana mu pocepa. Ana zaprosila Vučića. Dobro. A mislite da možda padne prosidba u programu? To je lepo. Vidi, neka pozitiva da izbije iz njih bilo bi stvarno divno, krasno za sve nas. Da se osjeti malo ljubav neka, da pozovu i ljude u subotu da dođu. Mnogo očekuješ, Srđane. A u subotu da bude mi smo s mladine strane, mi smo s mladoženje. Kad ti kako si krenuo, sljedeće očekuješ optimističnog predsjednika, pa nema, a zna se da je on depresivan. Boško Obradović nas i bukliju po skupštini. Puno umjesto kamena, znaš. Danas je nastavak sednice, svi pijani čekaju radosno. Da, sednica je da, juče su nas zvali opet svi ovi Bakareci, Jovanovi i to iz Skupštine, da dođemo na protest u subotu. Jesu, jesu. I hvala im. Onoliko im hvala. Da, da, ja sam gledao malo na preskoke juče i premijerku sam gledao juče na prvoj i tamo se obrlatila. Divno, divno. Jedva čekam večeras u 20 časova. Isto. Šta će da nam kaže? Kao ono pred neki važan događaj. Rekao kao pred koncert. Ali ono što nisu skapirali oni, previše su nas u leru vozali. Evo sad ćemo, evo na mitingu, evo sad kad kažemo to ništa, sutra neće biti isto. I onda opet sljedeći epizod. I ne kapiraju da je ovo sad već deo dobro. Ako večeras ne bude nešto što je epohalno, znači, nemoj ovo što smo naslutili, bit će izbori, pada vlada. Bravo, i ne dam tehničku, ne dam prelaznu dok sam živ, ovo, to smo čuli, ajde. Što ti kažeš, nemoj da se ponavljamo. Nemoj, znači mora bude... Ti bi trebalo malo možda da pomogneš, da ih naučiš šta je punchline i da to ne možda razlačiš do beskonačnosti. Mora poenta u jednom trenutku. Nismo mrnuli od subjekta i predikata, da ne bre kakav punchline. Ko kaže da nismo... Dakle, radila sam... Subjekt. Pa šta je glagol, Ana? Šta je glagol? Sam radi... Čekaj, radila subjekat, sam predikat. Ovako. Vi ćete da izađete zajedno i nešto ćete da pričate kako, ne znam šta da... Daj mi trešnje. Ostavi trešnje, jao bože. Ko s decom radi? Ostavi kako ćeš večeras, ako te pritera nesreća na konferenciji, ideš sa mnom na konferenciju. Zanima me koliko će dugo Brnabić kada priča, jer kažem, Vučić nije navikao, on je one man show, prosto kako će on, nije navikao, on ima partnera kao prepreku u radnji, ne može... Pa da vidi, vidio si na onom snimku, tako im je i podelio zadatke. Ja ću da pričam, vi gledajte u trešnje, ti Siniša budi fokusiran, ti Ana budi fikusirana i mislim to je to. I kao i do sad. Kao i do sad. A inače primetio si da predsjednik kad recimo je on negde, a glavna zvezda je uvek on, pa kad pričaju ovi koji openeri, kad pričaju, on se prilično ako smara. Imate neke... Da, i ne voli, jesi primetio, ne voli da oni poentiraju u bilo čemu. I da, ima ta uzdisanja, smara se. Završila, isključite bubicu, smanjila. Da, sećaš se kako je na inauguraciji predsjednika Crne Gore isto nešto gledao naprijed, kao još to ovaj se ljubi sa ženom, da njemu neprijatno. Mladi ljudi, on prezire to. A ne može, bez poljubca, mladi ljudi, on to prezire. Da... Ok, ajmo da vidimo šta vi dalje kažete, šta večeras očekujete. Evo, kaže, komšinica Mica kaže, a jel dele večeras sendvič, sok i bonžitu? Ne dele bonžitu, valit će nam bon za žitu. Vidim da puno ljudi ima utisak da se ukida nacionalna frekvencija Pinku i Happy-u, a dodeljuje Novoj. To je, vidim, više poruka stiglo, da tu vest očekujete, to je super. Šta da? Da se Pinku i Happy ukida frekvencija, a Novoj dodeljuje. Šta će posle Vučić? Sam da ode sa vlasti, da kaže, dobro, sad više nema smisla, ništa da radim. Pa neće on to dati, pa njegov temelj vlasti je na tim medijima. Evo, Saša misli da, kaže, večeras sa glave na glavu po 100 evrića. Možda povećanje penzija, opet lova. Jer šta, čime sad možda jedino još smiri narod? Da, da, neku kintu, vaučere neke da deli nešto, besplatne televizore. Samo što mislim da se ovaj narod mnogo razgoropadio, nema sad više kupovine, druže. Počeće kao na Šopsteru, ono prvih 100 ljudi koji pozove dobija sendvič, Coca-Colu i skuter. Nema, burazeru, narod razbija strah, izlazi na ulicu, neće više da ćuti, probudio si uspavanu aždaju i sad, druže moj, tu više povratka na staro nema. Misliš, a? Siguran sam. Ej, pa svaki proces istorijski, politički, ne može da se vrati na početak. On ima svoj neki proces i zna se otprilike kako to ide. Zaboravili smo na to da svaka vlast ima početak i kraj. Naravno. Ovo deluje kao da će večno vladati... Ovo deluje kao kraj. Ovo deluje kao kraj, moj druže. Kad će taj kraj doći? Za mesec, dva, 6 meseci, godinu dana? To je sad drugo pitanje, ali tu smo. Evo i Goran kaže, opet će neke pare da podeli ovom ludom narodu. Verovatno, da, da. Večeras vaučeri za banju. I Vrnjačku. Imate spa na otvorenom. I dobijate lopatu. Da, da. Ko da pliva po ovome? Ne, zidate nasip, poslije ćete da plivati. Kad se osuši, idete na 10 dana, treba vam 11 da to namestite. Okej. Stiže frekvencija kad Šolak uđe u SNS. Zamisli, predstavi ga ko novog člana SNS-a, ko Tipsarević. Glišić sa njim potpisuje. Šolače legendo. Dobrodošao legendo. Hvala ti. I stvarno sutra nacionalna frekvencija. Inače, sad je ovaj čovjek koji je uhapšen, Boško Savković, koji je nosio ovaj transparent za koji sad svašta ispada. Dalje neko pored njega nosio transparent koji je sličan tome ili ko je tu lutku kako. Vidim da sad razne se teorije vrte. Vidjet ćemo i kad čovjeka pusti iz pritvora šta je on u stvari to uradio. Uglavnom vidim da je on sad jedan od najbližih Šolakovih ljudi. Naša perjanica ovde, političar u kog se kunemo, svi novinar, koga mi ovdje stalno citiramo. Ja do pre 2 dana nisam znao kako se čovjek zove. Pročitah juče da je ovaj, kako se zove, Milovan Brkić. Isto naš. Naš. Počeo čovjek štrajk glađu u zatvoru zbog, ne znam, koliko je dobio robije za rušenje ustavnog poretka. Da. Tako da valja biti pažljivi i ne davati im takvu vrstu džebane u ruke da kažemo aha, evo ga, zato u subotu još jedan miran. Inače, samo u Skupštini samo o tome pričaju. Na Pinku samo o tome pričaju. A vi ste protiv nasilja, a evo šta je vaš... A sad je fora u Skupštini, ove fotke su odštampali. To svi imaju sad. Jovanov, Lazović, samo vade iz fioka. Evo ga Marić s pištoljem. Ali međutim, ovi iz RTS-a majstorski su spremni. Drugari iz režija. Nemoj, čekaj, znam šta hoćeš. Pa mi pojma nema. Ti hoćeš da kažeš da kad neko iz opozicije podigne sliku, da oni promene, jel? Odmah promene kadar. Bilo do skoro, sad više nije. Sad više nije. Pazi, pre neki dan sam isto gledao, isto je bilo kao... I onda je Marinika par puta rekla vratite. I Srđan Milivojević isto par puta rekao vratite. Momentalno kako je... O, tad su vratili. Juče su Lazovića, čak su još imali i subverzivno delovanje da, na primjer, dok priča Lazović Orliću, Orlić nešto tu brsti neke papire, ne sluša ga, razumeš. Pa je onda juče Lazović isto nekome pričao iz SPS-a i rekao, dobro, druže, ja tebi pričam direktno, tebi se obraćam, ti čačkaš telefon, nije u redu, i prekinuo je izlaganje. Ali kamere RTS-a uhvate i ove kojima se obraćaju opozicioni poslanici da vide da ih ovi ne slušaju. Da, da. I u redu je, misli, vidi, treba na kraju krajeva, piše tamo i lepo im je Ivanović u emisiji ono šta treba javni servis da radi, da se zalaže za demokratiju, da, ne znam, čujemo mišljenje validnih političkih opcija koji su, eto, na ulici ako imaš 100.000 ljudi. Kad smo oko toga, video si saopštenje kolegijuma javnog servisa. Nisam, šta kažem? To je gomila frazetina, prežvakanih stvari za kojih niko ništa tu nije pitao. Ne može njima niko da namešta, natura, svi njih pritiskaju da oni izveštavaju, ne znam. Ne mogu oni iz protesta da izveštavaju kao neke televizije koje navijaju. Tako, mislim, oni se drže ovoga i onoga. Juče pomenuli smo pre pauze gostovanje analitičara na RTS-u Takovska 10. Pokušao sam, znaš, ubacio sam se u mod, gledam očima Srbina koji nema N1, nema Novu. Da vidim kako će to njemu da... Znaš, tu se sad niko ne spori više da je veliki broj ljudi na ulici bio. Ne. I da redovno izlazi. Niko to više ne pominje. Niko više nema tu kao, vidi, sad, da li je opozicija izvela, onda kažu, tu ima i glasača koji su glasači SNS-om, u redu, ima nezadovoljni stanjem u državi, je li tako? Tako je. To nije stranački skup. Nije stranački skup. Organizuje opozicija. Tehnički, kao i to organizuje opozicija iz parlamenta. To su poslanici. Najprirodnije je da oni taj deo posla obavljaju, je li tako? Apsolutno, saglasan. To je sasvim u redu. I pokušali su, eto, taj deo, pa onda malo im pobegne, znaš, kao ne, tu su divni ljudi, ali to je stoka, bre, jedna koja izlazi. Jeste, malo jedno, malo drugo. Kao i ovo, dođite, evo, juče, recimo, tvoj omiljeni Đuka zvao i kao da, što smo mu rekli, kako pozivate na dijalog, ovamo vređate, da, ali vi ste licemeni, vi ste govna, vi ste stoka i takve vas zovemo na razgovor. Da. Kako, šta da pričam? Kao da nam učine. Da nam učine. Nama takvima. Čine nam uslugu. To je i rekao juče Dejan Vuk Stanković da izbori, kaže, u Parizu izašlo 2 miliona ljudi, tukli su se s policijom, nisu bili vanredni izbori, poštuje se ta većina. Pa ga pita Zoza, pa šta su onda ako ponude izbore, to je ustupak opoziciji. Ne treba nama niko ništa, mislim, nama opozicijonim biračima, niti opoziciji, ne treba niko ništa da ustupa. Ovo je naša država. Naša država, naš sistem politički i sve ostalo. Nema ko šta da daje ili ne daje. Postoje neka pravila, ta pravila bar malo moraju da se poštuju. A ne može, hoćete beogradske izbore, važi, bit će. Ali, bit će i ovi. Ne možete vi da odlučujete. Biće izbori, ali namešteni. Pa ne možeš ni ti da odlučuješ. Onda je Đorđe Vukadinović rekao da određeni zahtevi sa protesta nisu lako ostvarivi. I tu sam negde pomislio, pa dobro, čovjek je upravo, kaže, ne može REM da se smeni za dan. Drugo, šta ga sprečava da postavi istu neku ekipu u REM-u ili ne znam, evo, smeni Gašića i dovede nekog još gašićastije. Da ti kažem, pritisak, naš pritisak sa ulice je jedino, sigurno i to, ali naš pritisak sa ulice je jedino što njih može da urazumi u smislu da oni deo po deo tih zahteva nam ispunjavaju i kad se ispune ti zahtevi idemo na izbore, pa moramo ići na izbore. Ne može bez izbora, ništa. Ne, to smo i rekli. Ali jasno nam je svima da u ovom haosu u kom smo trenutno svi na izbore ne možemo jer kako, šta? Da se pobiju ljudi na ulici. Ja i kažem, oni meri 3 pritiska, gornji, donji i ulični. I ulični ga... Onko Narodna banka, srednji kurs ima... Ima srednji pritisak, ulični... Dodaj mi tablete za apetit, pita suzi ili za pritisak. Vidiš šta je na ulici. Za demonstracije. Za demonstracije. Dobro. Evo i prva dama sa Makronovom druže se prolaznice. Dobro. Trešnje su iz Jovanjice bile. Pa, kažem da su prskane. Nisu prskane, ali su nelegalne. Pobratimiće se večer. Da, zamisli. Uzmu, brate, zavrnu i evo... Ovo je vadi kamu, razumeš? Ne, sam malo... Dođi. Nevenu jebote ovde po ruci. On uzme nju, raseče celu, a sebi iz prstića izvadi izgodi. Ne dovede nekog naprednjaka, samo njegovu krv će... A mene bocni iglicom, samo ovde, ko kad sam bio mali, kad sam vadio krv. Kad sam se tuko tamo na stadionu. Na stadionu, ali ne smije da gleda krv. Tako sam se i tuko, znaš, udarama glava na drugu stranu. Jel iglica, kolika iglica? Pa poče da plače, znaš kao dete pre inekcije. Jel mogu od ponedeljka da dođe? Kad smo bili klinci pa ono treba primimo inekciju. Kaže, sestro, šta ti je bre, nisam ti ništa dala. Pa dobro ti plače ako ti je lakše, znaš. Ali pričaj se da sam se tuko ovdje sa sestrama. Tuko sam lekare, sestre. Evo kako me je sestra raskrvarila. Ali, samo da znate, niste me uplašili. Zamotan mu prst ude, iglicom probušio. Zamotao. Niko me nije uplašio. Mislite da ste nekoga uplašili? Ali nemoj tako, primo i vakcinu uživo u programu, sećaš se? Pa ja za malo se nije onesvestio. A dobro, šta da ti kažeš, znaš kolika igla bila, za njega doneli onu. On ne voli te narkomanske fore, sklama, nije, to je koji inekcije. Ja nisam ni primao inekcije, nisam išao ni deci na roditeljski. Samo jednom vidio čovjeka kad se bode onim... Venu u vozu smo išli smo na neku utakmicu i njega sam pretukao. Na neku utakmicu u Zagreb. Rekao je da neće Dinamovim navijačima da se izvinjava i Hrvatima što je bio u Zagrebu na Maksimiru. Kaj to su Ustaše, protiv njih se bori čoveče. Da, rekao, neću ništa da se izvinjavam i ovako za malo što... Aj neću, rekao je. Ne vidi, sećaš se da je počeo kad su išli na gostovanje pa je ovaj jedan duvo Lepak pa ga je on video iznabadao i njega i mašinovođu. I mašinovođu i Lepak je iznabadao. Sve, Ulep je došao na Maksimir, nije mogao se bije i od tad mu ruke stoje ovako od Lepka. Ma on je razredni ovim ženama. Da, on je njima razredni. On drži govor, nema šta da bude tu kao razredni. Dosadno je. On drži, draga deco, pa čekaj, ti si nama išao u školu, jer on je najstariji. Ali sam ostario među vremenu mnogo, vidi se. Vidiš, sad sam i debeo i ružan, a onda mu žene kažu, niste predsjeće. A bio si, onda si bio mršav i ružan. Pa jeste, si vidio kako izgleda. On bolje izgleda sad nego u mladosti. Pa je bilo kad ga vidiš, odmah znaš, radikal. Mrtva je trka, druže, mrtva. Nemoj smrt i mrtvo da... Joj, upravo si, nemoj, nemoj. Objavit će da stavlja tendu na terasu u predsjedništvu. Ima smisla. To bi obradovalo sav narod, jer narod će da pohrli sada. Dok smo juče probali, Siniša je dobio sunčanicu. On ih držao 2 sata, ih držao na suncu. Morao sam da mu dajem veštačko disanje dupe na usta, jedva ustao. Ja ti garantujem da on tek 18. dubl kupi za Insta. Zato ti kao one trešnje već počele da se ubriđaju. Trule. Mušice lete, Sinišu lade. Nije mu dobro. Sklonite ga malo što ne staviš kačket. Ove mušice u montaži da si sek. Reći ćemo da sto Željkovi mini dronovi lete oko trešanja nadgledaju. Dečaci, postali ste opasno kompatibilni. Pa hvala vam. Evo, Srki reče, ti i ja zajedno brojimo 480 epizoda. Jeste, na kraju je ove sezone bit će 480. 470. Ej, moji prijatelju, 2,5 sezone pune 470. Ej, da sam... 470 dana. Pa ja toliko vremena nisam proveo s nekim ženama u svom životu, moj druže, koliko s tobom. 470 epizoda. Ali nismo imali tu vrstu odnosa, čisto da ne... Ne, da nema samo to. I da podvučak šteta. Čisto platonski. Jel me voleš? Kaže Ivana. A koliko me voleš? To ću večera. Ali me voleš. Koliko me voleš? Volim te. Dublje. Volim te. Ona može još dublje. Volim te. Kaže Ivana, evo, slušaj kakvih ljudi ima. Neverovatno. Kad ofiraju ovakve ljude, kaže, moj muž je bio na utakmici na Maksimiru. I znaš šta kaže? Šta kaže? Da je Vučić bežao ko zec. Kaže Ivana, njen muž. Ne veruj. Ivana, ni vama ni mužu ne veruj. Pa nema kako bežu. Neću ja verovati vama, a ne mom predsjedniku. Predsjedniku naše srpske radikalne stranke. Nema šanse da se tuko tamo na Maksimiru, sigurno. Joj, zavida narod moj. Još će da nađu nekog iz 5. oktobra koga je video. Kaže, Bičko nas je pozdravio, hvala druže. Najverovatnije neki nebulozni ekonomsko-socijalni planovi koji nas se ne tiču. Samo ispunjenje zahteva do posljednjeg i zahtev čoveka za 2 minuta sa naplatne rampe. Do kraja, bre, da ovu koaliciju bacimo na đubrište istorije, ako đubrište uopšte dozvoli. Dobro. Kaže čovek, da li će biti, sigurno će biti kineska tabla, ekonomsko-socijalni. Bez kineske table nemoj da mi se pojavljujete. To je lik. Bilo je ono Srbija 2025. Sad ću ja podignuti. Srbija 2030. Ma piše na kineskom, ti ni ne znaš koja godina. Da. Neće samo Ana valjda da crta po tabli ili nešto, a? On će da joj da pre nego što počne prenos uživo. Samo ili da ne čita ona, ona onda, mislim, malo to ide otežano ide. Kaže Mihajlo, ma kakav Vučić da se bije po utakmicama, njemu su u osnovnoj otimali sličice u srednjoj cigaru. Kakav je on huligan, njega je možda samo Šešelj mogao da vodi na utakmicu, da mu objasni šta je stadion i sve te njegove traume iz detinjstva, sad narod debelo plaća, Mihajlo. Nije Šešelj išao na stadione, Šešelj nije bio... Slavo njega. Nije, on je išao, da, nije Šešelj. Da prodaje, a kamoli da... Vučiću, 20 časova. Želim da vam saopštim da ću od večeras pojavljivati duplo više na televiziji nego do sad. Zbog vas, dobre hijene, mislim građani, da bi mogli da me razumete. Evo, ili Marko kaže, objavit će da će se prijaviti za sljedeći Survivor. Idu zajedno. Odlučio sam da, pošto je zadruga ukinuta, Dana i ja idem u Survivoru na malo da preživljavamo. Samo da dižemo standard. On bi bio odličan za Survivor. On ne mora da jede, ne mora da pije, ne mora da piški. A sve zna. Da im sazadi kuću, da im obezbedi bolji standard. Odlično. Razumeš? Da ih organizuje ko šta da radi. Odličan bi bio. Ja čak predlažem da on i Ana budu jedno pleme, a svi ostali na ostrvu i produkcija i svi su drugo pleme. I opet je neravnopravna borba, jer ovi dobijaju sigurno, ovaj dvojac bez kormilara. Nema to, nema greške. Nema. Kaže večeras, nemojte više decu, molim vas, to mi je baš onako. Ana će nas obavestiti kad je retrogradni Merkur. Moguće da će ovo biti jedno horoskopsko druženje. Da će Brnabić kada eksplodira, 10 godina sam ja njega služila i dvorila. I šta mi je ostavio? Ništa. Da, ostavio je stranku. Ja sam pomislio, gledao sam da se ljuti što je Vučević dobio stranku, a mislim da njoj sve jedno. Ona je i dalje u plusu. I kad je rekla, kaže, hvala predsjedniku, on 2016. me nagovorio da se učlanim u ovu stranku. 2016. U avgustu 2016. I od kad taj traje. A nekako je on nju zagotivio, jer ona nije, kad je došla, nije bila tipično to iz njegove ekipe. Nije, da, delovalo je, ko vidi drugačije. A danas je prešišala ono Jovanova i... Danas je šešelj u fazonu. Anči, stani malo, Anči, s tim, po ti meni... Da, da, potpuno je onako... Mislim da zato on to doživljava kao svoj najveći uspeh. Lako je sa ovima. Samo fali da pusti bradu i da stavi šubaru. Bukvalno, i ona je ono, ja ću od uvek za njega i ono, brate moji. To će večeras i da verifikuju, što se kaže. Da, da, ovo mi izgleda skroz realistično da... pomešaju krv, pobratime se i seku ruke. A kako će da glasaju na plemenskom savezu? Nema glasanja, jedan čovjek donosi. Jedan čovjek. Ja mislim da će da saopšte ko je pobednik finala zadruge. Evo, zadruga sve u 16 traje, druže. Evo, do srede, reče predsjednik. Do koje srede? Ne znam. Jedne u avgustu. Pa kao i sve od njegovo, od srede ću vam reći koje srede. Pa oni su produžili u odnosu na ovo kad su planirali da završe. Da, da, da. Već treba bude kraj. Ali dobro, Srđane, nisu radili onih dana kad je bio dan žalosti. Jesu, ali mi smo ih gledali, nije bilo. Moraju da nadoknade. Evo, Stoja penzionerka kaže možda vraća dug penzionerima. Ali ovo, evo, kaže Boris, to se nadamo, Srkija, da ovo Borise neće biti. Kaže, večeras Gašića i Vulina ne dam, pa makar ja snosio posledice. Šta misliš, Ana? Kaži, Ana, a ja, šefe, večeras prvo, a tamo nekim glumcima, o tamo nekim voditeljima, pa tamo nekim Šolakovim televizijama, kraj emisije, gde ste bili, nigde, šta ste radili, ništa. Jeste, druže, mi se sve nešto, Srkija, nadamo da će jednu sezonu da završe nekakvim događajem. A ne stalno, vidjet ćete u sljedećoj epizodi, vidjet ćete u sljedećoj. Evo je 96. sezona emitovanja. E, vidi ovo dobro. Zdravo, drugari, ja sam Hristo iz Niša, pozdrav Hristo, i bio na Maksimiru. Imam snimak gde se jasno vidi ko se tukao, ko je sa strane dobacivao. Neki su stavljali njihove šalove da se izvuku. Ne sjećam se prezidenta da je bio, niti ga ima igde na snimku. Ej, sad, nemoj. Joj, Srđane, znao sam sad. Niste dobro kadrirali, Hristo. Ubacit će ga posle u montaži. Evo, Srki, dobili smo od našeg Ivana jednu lepu fotkicu. Pogledaj ovo. Da mi šutnamo još po jednu razgibavaču, pa da polako emisiju privodimo kraju. Mi sa laptopovima i moj proizvod lepi. Lepo, hvala. Da fino izgledamo na ovoj karikaturici. Kao Beavis and Butthead. Kao Beavis and Butthead. I na ovom snimku mi ne radi laptop. I da ti kažem da... Nemamo ni tastaturu. Ali dobro, nisi zaboravio naočare. Nisam naočare zaboravio. To je to. Ajde, neka koristi od mene. To je sreća. Hvala, Ivane, dragi, super. Ajmo dalje. Vidim, kaže... Ana je tu da kad je Vučić pita, je li tako, Ana, da kaže tako je. Da li će, kaže, klincima, studentima po 100 evra, studenti se pobunili, popišmanila se studentarija. Eno ih viču, studenti ne ćute, studenti ne ćute. A za 100 evra? Je li ćutite za 200? Brš! Tako, mislim, reaguje mlad čovek. U redu, ja samo pitam. Da, da, da. U redu, mogu ja to i na 250. Naš diže ulog. Biće sad na protestima. Ajmo diplome, srednje škole, fakulteti. A možda će Srki večeras predsjednik da čita poruke koje su mu građani ostavili u subotu ispred predsjedništva. To bi isto obradovalo građane. Tamo je bilo divnih poruka. Video sam, možda će to... Evo, ja bih želeo da pročitam. Pošto je on rekao, hvala ovima što hoće da me bese, ali hvala i onima koji me podržavaju. Ja sam siguran da je tamo među stotinama hiljada nas bilo mnogo oni koji su ostavili predsjedniku poruke vere, ljubavi i nade, što bi rekao njegov drug Šarović. Apsolutno sam siguran da većina onog naroda ne želi nikoga da veša i... Svašta. Dakle, ta priča, vidjet ćemo na kraju krajeva i ovu subotu, odnosno, je li definitivno u subotu? Jeste, danas bi trebalo da bude zvanično i znaćemo šta je plan, ali subota 18, mislim da je to sada definitivno. I jao, kad izađemo na ulicu. Imate li reprize, jer ne mogu uvek da vas pratim? Ne, ni mi sebe ne možemo da ispratimo, ali ima na YouTube-u već za jedno satićak vremena. A inače, prijatelju moj, kad se vratiš kući, imaš EON, vratiš na EON-u pa gledaš. Gospođe u pitanju, ali čisto, eto, ne mogu uvek da vas pratim. Gospođo draga, dakle, ako imate EON, ako nemate, instalirajte EON aplikaciju jednostavno i onda možete gledati nas kad želite i kako želite. Vraćate, sami birate. Evo, Denis vidi sliku kako će to večeras da izgleda. Vučić diktira, Brnabićka piše na tabli, a Mali radi nov doktorat. Kome diktira i koga diktira? Mali mora da završi. Pišeš li doktorat? Zašto s Malim nije rađeno? Sine, kad kaže Ana Brnabić, sate sam provela sa ministrom Malim u razgovoru. Ja razmišljam kako li to izgleda. Bez prevodioca. Ja sad već zamišljam njih dvoje kako to funkcioniše. Dva druga stara. To je ono što je Ivo Andrić rekao, kada bi narod video komu vodi državu, kakvih su oni mentalnih sposobnosti još davno, kaže, bio bi šokiran. Dragana pretpostavlja da večeras osnivaju novu stranku i objavljuju da je Ana predsjednica. Evo, to bi recimo moglo, jeste. Sve su dobri predlozi. Pokret za državu i narod. Pokret za državu i narod i sve da ode u... U majčinu. Da, u hiperbrzinu. Da, da. Na maturi ispod stola računa na prste koliko ih je došlo, a da su ostali sigurno na protestu i da ga ne vole. Polo odeljenja, da, da. Zato je onaj kadar onako tu je... Šta mi ove ženturače sede, gde mi je profesorka ruskog i ona me izdala. A ja joj reklamu snimio. Sjećaš se ona profesorka ruskog, Aleksandre? Što vraća knjigu, je to? Da, i biblioteka. Biblioteka. Da, on je... 20 godina nije mogao da pročita knjigu. Nije mogao. Aleksandre, knjige moraju da se vraća. Ko zna, možda za 20 godina vrati, ne znam, svašta. Šta je to, Aleksandre? Evo, upravo sam bio... Da, da, zašto to vraćaš? Sam bio na vlast. Dok se da, evo, sad vraćam. Aj sve mogu da zamislim i Šešelja, i Vučića, ali Đuku na stadionu, te ajte, molim vas, pozdrav drugari iz Belgije. Ja ne mogu da ga zamislim u biblioteci, ali u stadionu. Đuku? Da. Stvari nije, on je prava završio. Ja iskren da budem, od više sam ljudi čuo za Đuku na stadionu nego za predsjednika, ali ajte. Ja mogu da ga zamislim apsolutno na stadionu. Znam neke, pošto sam ja zvezdaš, ja znam mnoge ljude koji idu i na severnu tribinu i dugo godina i onda Đuku su i viđali. Dobro, Vučić je možda to ranije, dok je bio mlad. Promenio je fizički izgled. Da, nije više isti. Možda će da odradi diplomski za trenersku školu 1:1 sa Anom. Dobro. Da, kaže, objavit će da preuzima košarkaški klub Partizan. Ili kažu ljudi da su pronašli novo nalazište sa zlatom. Da, možda je... To sam pomislio ja da će opet neku zlatnu žilu da nam ubodu. A znaš kako... Bog nas je pogledao opet. Jesam, a nije nas, Kineze. Pošto vi to imamo zlata, prodate nekoj firmi i mi dobijemo 3% rudne rente i dobijemo raspad tog kraja, jer tu više ništa ne možda... Neko kaže, možda nam objavi veliko nalazište litijuma. O, divno, u zapadnoj Srbiji. Iznenađeni smo, Bog nas je pogledao. Evo ima jedna firma, Rio Tinto, evo već su tamo. To je već bilo. Siguran sam da naši ljudi za tu firmu nisu čuli. Sjajan posao rade. Objavit će nam da je Tadić krao izbore 2012. Bravo. Vadi one listiće što su Toma i on vukljali po ulici iz džaka. Ubuđalo se pola, ali nema veze, ne može se pročita. Šta je lovo realno? Objavljuju da će prvi put u istoriji Srbije izvesti Putin-Medvedev manevar i da rotiraju funkcije. A, mi ste ono kao... Zamenite se. Šefe, da se zamenim? Zamenite se. Mislim, ne bi me čudilo. Vidi, večeras... Vidi, u varijanti Mali, Brnabićka, Vučić, ja mogu da zamislim to. Šefel, možemo zameniti već treći put. Kao da igraš Tetris sa tri ova, ali ne uklapaju se. Ne možda im ništa. Ova ima ovamo ispukčenja, ali ovaj nema gde da gurnaš. I ne ide. Da, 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 nema taj, ona banana. Žljeb. Nema žljeb za ulaz. Ne znam. Đuku mogu da zamislim na stadionu. A, dobro, nećemo, ovo je uvredljivo. Možda je kupio novi brus pa se kurči. Pogledajte kako mi divno. Pa mogo bi i krenuo je sad, ja sam debeo. Nemojte bre, pa predsjednik mora bude šlang bre. Sjece kakav je Đinđić bio bre, je li tako? Nema šta, vozi bajs, ide, trči. Neumesno je porediti ovog i Đinđića. Realno. Mislim, ne ste. Što bre oni svi kad dođu na vlast postanu jagnjeće brigade? Što to moraju odmah puste stomačine i da? Teško se živi. Zapuste se. Pa zato što onda ubaca im tog crva u glavu da su bitni, da su nadljudi. E, ali teško je, ti moraš svaki dan na ručak, joja, a ovi spremaju ovo ovako, a ovi ono onako. Krenulo je donosi im punjene lignje, sad već... Gledam ja kad on dođe, da ga sad puni već sam gde dođe. A sećaš se sam je sebi donosio u šerpici sa tufnicama što mu je tata spremao. Gre je na rešovu imao, na televizoru gre se ovaj... Tata mu spremao punjene lignja, a nije mu išao na roditeljski. Ništa tu meni jasno nije. Da se iskupi za roditeljski. Što mi nisi opet sinoć bio na roditeljsku. Jesi sine zapunjene ligne. Sinjene, ja sam mislio ti neš biti ni predsjednik odeljenske zajednice, a evo sad, ko velim grešan sam, bar si lignje zaslužio. Dobro, idemo dalje. Kad će nam druge reklame, ova INIR naravno ne radi, Šolak propo. Može, to je jedino što sam uspio da razumem. Ajmo onda ovdje napravimo još jednu pauzu da bismo imali vremena i u trećem delu da čitamo vaše poruke, puno ih je stiglo. Nastavljamo dalje, Srđan našo jednu zanimljivu poruku, šta kaže? Kaže, neumesno je komentarisati da li je neko debeo ili mršav, pa neka je to i predsjednik. Nema šta da mu se zameri, pa sad mora vređanje fizičkog izgleda. Kako bre, Jelena, nema šta da mu se zameri. A da ti kažem, i fizički izgled, kad si ti na javnoj sceni, šta sad komentarišu i nas dvojicu, pa što ne bi njega komentarisao. A, kad ste mene zezali, zvali me debeli ovde. Jeste. Kad je Marko bio ružan i debel, onda ništa. Pa izdržiš. Ostalo je puno sendviča od mitinga, pa je morao neko to da pojede. Normalno. Uostalo mi predsjednik sam za sebe kaže, eto, ja sam ružan, ja sam ne... Što on kaže za sebe, ja to ne smijem ni da izgovorim. Da, ne smijem ni da ponovim. Ja sam nešarmantan, ne... Jeste. Ja sam voditelj, ja bi mu sve klivo glavno. I nešarmantan sam i... A tek to. Okej. Objavit će da trešnje padaju na 100 dinara, a 0 kola gratis. Ultra Boys sa Senjaka je grupa koju je pripojio SNS-u i kojemu je prva udarna ekipa za izgradnju i prljave državne poslove Ultra Kop. A Belivuk je bio zadužen za ulicu, kaže Duna. Od 5. oktobra sam šetala, dolazila u Beograd sa severa. I ništa novog i boljeg. Moja deca sad ozbiljni ljudi, a počeli kao tinejdžeri. Sve se bojim ovog zadnjeg entuzijazma. Baka sa severa. Šta ćemo, Slavice, ne vredi da se plašimo. Moramo da idemo napred. Ne vredi da razmišljamo hoćemo li ponovo da izgubimo. Jer moramo da mislimo kad ćemo da pobedimo. To je... Patološki ste opsednuti Vučićem, kaže Zoran. Ja pogotovo. A najveća sprdnja je što vas dvojica sebi dajete pravo da komentarišete tuđ fizički izločaj. Kaže da gledamo ko... Nema veze. Sve u redu. Ako ne znate, to je nepristojno kogod da je u pitanju. Bole nas dupe. Pravo da ti kaže. Pa mi smo na kablu, pa na kablu smo prijatelji. Šta ću kaže? Ovo je zezanje, jedna zabavna emisija. Šta ćemo, nego ćemo sve da komentariš. I sebe i druge. Pa to nam je posao. Takva nam je emisija. Što ja volim tako lepo da se s narodom... Viš bre, mi češće prijemo narod nego on. Normalno. I vidi koliko mi s narodom razgovaramo. A nama niko ne dolazi ovdje ispred. Ništa za sad. Ne, dođu, donesu poklone. Da. Magnete smo dobili. Jeste. Pogledajte kako su naši drugari iz dekora fino namestili sve ove naše magnete. Acina odluka za noćas. Pošto su predsjednik i glavni odbor Srpske napredne stranke loše radili u prethodnom periodu, Vučić će postati novi predsjednik stranke. To je bilo odlično. A Ana, njegov zamjenik, on će probati u sljedećih par godina da poprave ugled stranke kao oni što su u ovom prethodnom periodu zabrljali. Sjajno. Vučević neće više biti predsjednik stranke. Izvinjavam se što je bio u nedelju dana. Ana će sada da bude, da bome, probat ćemo s Anom. A Vučević da bude sad premijer. To ti je ko da staviš bateriju, a ona ne radi, pa izvadiš pa moraš novu da staviš. To. Dobro, lepo. Kaže da će večeras da kaže rešenje za trenutnu krizu u društvu, a o tome će nam više reći u sljedećem obraćanju, a potom ide maratonski monolog uz dramske pauze i normalno uzdisanje. Jer bez uzdisaja... Nema ni programa. Kaže, može čitati spiskove za odstrel ljudi koji nisu želeli da idu na miting. A to se uveliko radi u javnim preduzećima. Da. Kaže, možda hoće da objavi koliko je platio spomenik. Neće. gledao 468 epizoda, kaže Vale, volim vas. Ka gledao i reprize. Hvala ti, druže, dobri na takvom poverenju. Saopštiće večeras, moja Ana je završila drugi razred i naučila da čita. Odlično, odlično. Ima taman tablu da vežba. Večeras ukida obrazovanje u Srbiji. Šta će nam to? Pa to smo već ukinuli. Dobro. Škola je onako više. Jeste, ste nam videli novog ministra. Je došao da ministru? Ne, ne, za sad je samo poslužio goste šta je kod poručio i nije još krenuo da radi. Jedini mu je izlaz da dođe među narod u subotu. Međutim, nema... A što nema? Ma oće on, bre. Nego onda se ispred predsjedništva samo nismo našli. Mi smo taman došli... On se istopio u masi, razumeš? A bio je na maturi, dok se vratio s mature, mi se razišli, on... On je jedan od onih što je pokušavao Vučiću, pederu, i onda ga je narod, nemoj, nemoj, nemoj. A što nemoj, meni je ovo odlično. Zašto nemoj, ja sam skroz u redu. Hajmo dalje. Možda će osnovati košarkaški klub. Nema vremena da igra. Ili kaže da preuzme košarkašku reprezentaciju. Hoće li, kaže, objaviti da je on minirao branu u Ukrajini? Evo Šešelja kod Marića bez pištolja danas, kaže Milena. Evo opet, pa bio je juče. Jel? Jel bio je juče? Ne, to je bila Brnabić. A ne, stalno ih pomeša. Pre neki dan je bio, ne možda mu još utraga. Jeste, stalno je tu. Češće nego Marić. Smorislav. Ako je kupio brus, jel dobio i jutku gratis? Dobro. Jutku da ga ljupka. Objavit će da uvodi sankcije Rusiji, da ga Evropa drži još 20 godina na vlasti. Teško da to. Evropa njega da drži? Da, ali on je rekao da mi nećemo nikad skrenuti s puta kojim smo krenuli. Juče je imao sastanak sa Pablom Escobarom i ovim, kako mu se zove, u Vili Mir, bože... Lajčak. Lajčak, jeste. I tu su se izdogovarali, ispregovarali. Možda će nešto i od toga da nam kaže. Možda. Šta ćemo sa narodom koji dole na Kosovu? Da li se nešto to priča? Taj narod i dalje dole protestuje. Ne znam da li ste vidjeli, juče su igrali društvene igre. Navlačenja sa Amerikancima. Konopca i to, vojnici KFOR-a i taj naš narod dole. Bolje je to nego da su u sukobu, jel? Da. I dalje ti protesti dole traju. Ljudi i dalje protestuju uz Zvečanu. Tako je, čak su tražili i ovi, Evropa, Amerika, da izađu iz ovih... Jeste, da se ponove izbore i da se, naravno, pre toga da se povuku te njihove specijalne snage sa severa, da inače ni po jednom sporazumu ne treba da budu. Večeras objavljuje da vraćamo pravo na prvu bračnu noć kao po Turcima. Odlično. Odlična ideja. Ja ću svako veče jednu mladu... Večeras oglašava da prodaje Škodu. Škodu! I to teško. Sami si kreni da pokazuje slike Škode. Malo je prešlo. Ja sam je čuo redovno održavana. A njemu teško. Evo, ja se baš teško od nje odvojiti. Ali ćemo taj novac od Škode uložiti u obrazovanje. Bravo! I licitacija da bude. Inače, obrazovanje nam ide, videli ste kako smo juče veselo i srećno završili ovu školsku godinu. Baš je to onako ispalo sve kako smo se nadali. Ja sam ovo nazvao s decom da se radi što pre. Epilog, ovo je napisala Milena Milosavljević na Twitteru, hvala joj. Epilog posljednjeg školskog dana ove godine. 2 tinejdžera se utopila u Beogradu. Nadi, jezivo. U Novom Sadu 16-godišnja devojčica pala sa terase. U Novom Sadu masovna tuča maturanata na štrandu. Tinejdžer popio 2 litre vodke i dok je on ležao otrovan i bez svesti, deca oko njega ludovala kao da se ništa ne događa. U celoj Srbiji, a to sam video i ja, deca slavila kraj školske godine uz baklje i trubače. Kao da su huligani sa stadiona. Ozbiljno nešto nije u redu i sa nama i sa decom. Ja bih rekao sa nama nije u redu, a na decu se to preliva dalje i morat ćemo mnogo toga da radimo. Da, deco, kraj školske godine nije kraj života. Ne morate se olešiti, prebijete, iznabadate, ostanete bez života. Nepotrebno je, dakle, kraj školske godine ili školovanja, ne znači kraj života. A mi da im objašnjavamo, mi da sa 16 godina ne idu pijani na adu i pale baklje i zovu trubače, da je to jedan pristup životu koji možda odvede samo u probleme. Naročito mladu, usijanu glavu, što bi rekao Bata Stojković. Pa jeste, kako kaže ovaj, ali to su opet primjeri. Pa eto da krenemo i od prvog među jednakima koji kaže šibo se, tuko se... Kakve mi vrednosti onda promoviš? Nije rekao ja sam išao, čito, učio, Đinđić je išao po sajmovima knjiga, to pamtim iz detinjstva, da je najgori zločin bio što je krao knjige kad imao da ih plati. Jeste. A ovo, da, što ti kažeš, ako mi to viđemo svaki dan i ako je to pristup, pa šta će deca? Deca samo kupe ono što mi radimo. Morat ćemo mnogo toga da menjamo u ovom našem društvu, ali počeli smo. Počeli smo i to je važno. Subota, da ne zaboravimo, pričat ćemo naravno i narednih dana o tome. Subota, 18 časova ispred Skupštine, će ponovo biti protest i mi nastavljamo svoju borbu, a nastavit ćemo i razgibavanje Srki odmah sutra. Nego šta, Mare, imat ćemo... Nakon što krstimo tele... Kad završe kolege iz... Krstimo televizor. Nakon što završe kolege iz Probudi se. To bi bilo to. Što krštava? Idemo mi nekršteni. Ajde ove godine da krštavamo, sljedeće venčanje da bude. Bravo, bravo. Hvala našem Nevenu, hvala našim gledalcima. Divni ste kao i obično. Nastavljamo sutra. Mala moja, moj Nevene, da. Nastavljamo sutra, naravno tokom celog dana pratimo sve ove događaje za vas. Pozdrav, dragi ljudi.